Hrvatska Ukrajina, veoma važna za hrvatsku državu, hrvatski sport, odlazak na svjetsko prvenstvo, evropsko prvenstvo, hrvatski kup u Varaždinu, eto, razgovarali smo o nogometu i jedan lijep konstruktivan razgovor i prezadovoljno sam. Hvala lijepo i vama što ćete pratiti. Eto, zamolio vas da malo više pratimo o utakmici s Ukrajinom, ništa se ne piše, da nam je to važno 3 boda i nadam se da ćete malo donositi svježe informacije što iz Ukrajine, što iz Hrvatske. Reprezentacija 9. u UEFA-inoj ljestvici, da je 14. na FIFA-inoj ljestvici, da dobro stojimo kao savez, da se kvalificiramo za odlazak na evropsko i svjetsko prvenstvo, da su nam to prioriteti. A što se tiče predsjednika, pa skupština će odlučiti to. Biće i pozvani na skupštinu, pa onda izvještavajte. Ovako, razgovarati o ostavkama malo je neprihvatljivo. Jel vas premijer pita zašto je nogometni savez na podijeljen je zakonsko? Evo, dobro vam je pitanje, ali mi primjenjujemo po svakoj točki. Ali ako vi 500 puta budete napisali da mi nismo primjenjivali zakon o sportu, a mi ga možda jedini primjenjujemo u Republici Hrvatskoj. Želimo cjelovit zakon o sportu za sve sportove, za sve sportaše, a sve drugo su, što bi rekao gospodin Trump, fake news. Dobro, ali zakon spomenuti razgovor. Hvala lijepo. Znati, sve.